da će biti još toga slatkog za vas koji volite slatko, koji naročito volite čokoladu. Jedna vrlo zanimljiva stvar dogodila se u Zagrebu. Otvorio se prvi muzej čokolade. Ono što mene brine, koliko dugo preživi postav u muzeju gdje su izložci jestivi. Na ideju za muzej čokolade smo došli tako da smo kao obitelj putovali dosta po Europi. Zadnje smo se vraćali s jednog puta iz Praga gdje smo također posjetili interesantan muzej čokolade. Iz tog muzeja smo se vozili satima natrag do Zagreba i na tom putu razvili koncept muzeja kako ga mi vidimo. Eksponate zapravo nabavljamo već godinama, to nam je već dugo strast i kad bi imali priliku negdje nešto sakupili, međutim intenziviralo se sve u zadnjih godinu dana kada smo se odlučili za ovaj projekt. Muzej čokolade je zamišljen tako da vodi kroz cijelu povijest kakaa, od zrna kakaa do čokolade današnjice, do belgijskih pralina. Zamišljen je tako da svaku tu neku bitnu povijesnu i geografsku etapu obradi kao zasebnu cjelinu i da posjetitelja uroni u potpunosti taj doživljaj. Tako svaka prostorija ima svoju vlastitu scenografiju, ima svoje vlastite eksponate, ima svoju vlastitu priču, ima svoj vlastiti zvuk, ima svoj vlastiti degustacijski dio. Kada uđete u muzej dobite ovakvu ulaznicu, degustacijski kit, u kojem u svakoj prostoriji imate priliku probati nešto što je baš specifično za to vrijeme. U prvoj prostoriji se bavimo Mezoamerikom, Srednjom Amerikom, gdje se smatralo do nedavno da je koljevka kakaa. Tu su prvo Olmeci, odnosno Mokaje, pa Olmeci, pa Maje, pa Azteke, otkrili da se zrno kakao može fermentirati, sušiti, samljeti i pretvoriti u napitak. Inače je interesantno za taj period da se čokolada konzumira isključivo kao napitak. Imala je status koji bi danas imao šampanjac. Najvrijedniji dio je bila pjena koja se dobivala preljevanjem iz čupa u čup. I samo zrno kakaa je služilo i kao valuta. Tako da možemo reći da se u tom vremenu stvarno novac mogao naći na drveću. Ovo nam je konquistadorska prostorija u kojoj se bavimo tematikom dolaska zrna kakaa, odnosno čokolade iz Srednje Amerike u Europu. To je vrijeme kada dolazi do sraza između europskih konkistadora, španjolskih i srednjoameričkih indijanaca. U ovoj prostoriji inače još izlažemo i molinilo, koji je jedan interesantan predmet, jedna drvena miješalica koja predstavlja najveću inovaciju u pripremi čokolade u nekoliko tisućljeća. Spomenuli smo, pjena je bila najvrijedniji dio tog napitka. Do tada se pjena postizala preljevanjem iz čupa u čup. Od 16. stoljeća se postiže sa tom kuhačom koja se u rukama trlja i vrti. Svi smo u periodu dvora, znači 17., 18., 19. stoljeće, kada se čokolada širi po Europi preko europskih dvorova, piće elite i kao tako ga konzumiraju uglavnom iz vrlo vrijednog posuđa. Tu se razvili različiti oblici tih šalica. Inače se čokolada pije iz uskih i visokih šalica da bi se pjena zadržala, što ih međutim čini je vrlo nestabilni. Da bi se sačuvala ta stabilnost su se razvile te šalice, francuski trembleuse koji ima tanjurić koji čvrsto drži šalicu, koji je udubljen, i španjolska manserina koja ima svoju vrstnu čipku oko sebe i na taj način drži šalicu i štiti od proljevanja. Nalazimo se u 19. stoljeću, vrijeme industrijske revolucije i ovo je trenutak u kojem dolazi do demokratizacije čokolade. Čokoladu napokon mogu konzumirati svi jer eto strojevi su doveli do tog trenutka da ju je moguće proizvesti u malo većim količinama. Dolazi do nekih velikih tako izuma, pa tu imamo prvu mliječnu čokoladu, prvu bijelu čokoladu, pojava prvih pralina se napokon događa. Evo nas u novom dobu. Možemo tu spomenuti i prvu čokoladu s rižom na svijetu, to je hrvatski proizvod i to je najveći doprinos hrvatske industrije čokolade, svjetskoj proizvodnji čokolade.